Dobar dan, evo sve vas lijepo pozdravljam. Upravo smo održali još jednu videokonferenciju, a djelomično i sastanak sa stručnjacima različitih disciplina u kontekstu aktivnosti Vlade Republike Hrvatske u suzbijanju epidemije koronavirusa. Rezime naših današnjih dva sata rasprave je otprilike sljedeći. Prvo, komparativno gledajući, Hrvatska je u ovoj fazi izrazito dobro reagirala. Poduzeli smo pravovremene mjere, poprilično restriktivne mjere koje su rezultirale sa sporim širenjem zaraze, sa prilično, nažalost, za ovih naših 16 sugrađana koji su preminuli, ali ipak niskom stopom smrtnosti u ovih prvih nekoliko tjedana epidemije koliko postoji u Republici Hrvatskoj. Ono što je važno, čuli smo procjene znanstvenika o tome kako izgleda optika Hrvatske sa usporedbom sa nekim drugim zemljama i onima koji su mnogo bogatiji od nas, koji imaju i jaču akademsku zajednicu, istraživačke centre i snažnije zdravstvene sustave i u konačnici više sredstava na raspolaganju. I s te strane možemo reći da je čitava naša strategija od samoga početka, od kada smo prepoznali problem u Kini, a to je bilo praktički na samom početku siječnja, reagirali dobro i reagirali ispravno. Izazovi koji su pred nama su, po mom sudu, u tri aspekta. Jedan je da nastavimo sa politikom koja neće dovesti do bilo kakvoga problema u okviru zdravstvenog sustava. Dakle, to je ono što je najbitnije i iskustva drugih upravo o tome govore. To znači da moramo nastaviti i sa nabavom kvalitetne zaštitne opreme, da moramo zahvaliti požrtvovnosti naših liječnika, medicinskih sestara, cijeloga zdravstvenog osoblja, da isto tako u ovoj fazi moramo još provoditi restriktivne mjere, naravno kalibrirajući ih sukladno potrebama i hrvatskog gospodarstva i normalnom, što normalnijem funkcioniranju ključnih vitalnih aktivnosti, gdje mislim da smo za sada uspjeli postići dobar balans. Naš je cilj da sve te mjere relaksiranja budu primjerene ipak epidemiološkim i procjenama i preporukama, da ne bi slučajno sa prenaglim relaksiranjem došlo do širenja zaraze i povećanja broja oboljelih. Dakle, tu moramo vrlo pažljivo procjenjivati. Treći je dugoročni aspekt, gdje naravno očekujemo da najrazvijenije zemlje koje predvode trenutno u istraživanjima naprave konkretne verificirane iskorake i kada je riječ o eventualnom pronalasku lijeka ili pak cjepiva kada je riječ o ovoj novoj verziji koronavirusa, dakle COVID-19. To je ono što je po našem dubokom uvjerenju najbitnije. Ja želim apelirati na sve naše sugrađane da se i dalje ponašaju ovako odgovorno kao što je to bilo do sada. Moramo zaista biti ponosni koliko smo kao narod, kao svi građani, dobro razumjeli prijetnju koja nam prijeti. Dakle, to je ono što je jako dobro i s te strane je ta samodisciplina, odgovornost ključna. Pozivam još jednom da poklonite povjerenje i vlastima i stručnjacima koji su ovo uključeni. Mislim da smo do sada napravili kvalitetne odabire i da kada zajedno gledamo sve mjere koje su zdravstvenog pa sigurnosnog karaktera sa paketom gospodarskih pa i socijalnih mjera, možemo reći da smo zaokružili čitav paket. Ono što je pred nama je da kao društvo budemo snažni, dakle da ne dođe do nekakvog rasta nezadovoljstva. Evo, najavljuju i toplije vrijeme, to je naravno izazov za sve, da se držimo ove temeljne poruke, a to je socijalna distanca, dakle da ne dovodimo u rizik ni sebe ni najbliže. Posebno je interesantna bila opaska jednog od znanstvenika koji su naglasili, dakle da ono što je važno, što moramo imati na umu, da je najčešće najveći rizik unutar obitelji. Dakle, najčešće se sve veći i veći broj novo zaraženih širi od bliskih ljudi, dakle najbližih ljudi u obitelji. Stoga je važno zaista čuvati se
i biti oprezan u svemu što poduzimamo kako ne bi došlo do negativnih posljedica. Mi ćemo sa ovom praksom ovakvoga savjeta kojeg ćemo i formalizirati kao svojevrsni savjet predsjednika vlade, nastaviti redovito što kroz videokonferencije, što kroz stalnu korespondenciju koju imamo. Evo ja još jedan put zahvaljujem svim stručnjacima koji su danas ovdje sudjelovali kao i aktivnostima stožera civilne zaštite u svemu ovome što smo poduzeli do sada. Rekli ste da je cilj da mjere relaksiranja budu primjerene. Znači li to da već polagano razmišljamo i idemo u smjeru relaksiranja sadašnjih mjera ili je to samo dugoročno razmišljanje? Ne, nije dugoročno. Ono je vrlo praktično. Pa i sam ministar Božinović je najavio dakle, određene aspekte kada je riječ o tržnicama, zelenim tržnicama. Dakle, ići ćemo sa onim mjerama koje će omogućiti funkcioniranje i posebice ići za tim da sve ono što proizvode naši poljoprivrednici, naši OPG-ovi, bude konzumirano na primjeren način i da građanima opet na siguran način omogućimo i taj iskorak prema tržnici, ne na način kako je to bilo prije, nego na način koji je siguran i primjeren. Na koji način ćemo se zaštititi od svojevrsnog bumeranga, da nam se to ne obije? Pa upravo to ovo što sam rekao. Dakle, ići ćemo na relaksaciju, ali na način koji će slijediti preporuke epidemiologa. Dakle, napravit ćemo, kao što smo i sada napravili, optimalni napor da vodimo računa o zdravstvenoj sigurnosti naših sugrađana. Značajan rast povjerenja građana u smjer države? Pa ja mislim da su naši ljudi ozbiljni, da su razumjeli ovu krizu, da zahvaljujući i medijima i internetu možemo komparativno vidjeti kakva je situacija u drugim zemljama. I ukoliko imamo ovakve primjere u nekim velikim nama bliskim zemljama, u našem susjedstvu, u nekim jako razvijenim zemljama Europe, u najvećim zemljama svijeta, gdje nisu isti rezultati kao u Hrvatskoj, onda je ta vrsta povjerenja po meni signal da vlada pravilno upravlja sa ovom krizom i da ono što je najvažnije, brine o interesu građana. Prema tome, ta poruka koju smo vidjeli prije skoro 24 sata nam je i obaveza i poticaj da nastavimo upravo ovim tempom raditi. HDZ prema demoskopu nakon 3 mjeseca ponovno prva stranka u zemlji. Koji je vaš komentar na to? Pa ja mislim da je to očekivano. Mislim da sve ono što radimo, ne samo kroz ovu krizu, nego kroz cijeli mandat, na kraju se vidi i na kraju će to naši sugrađani i uvažiti. Zadovoljni smo, ali ono što je najbitnije je da vodimo ovu bitku protiv ove pandemije na učinkovit način. Kad smo kod relaksiranja mjera, imate li otprilike vremenske rokove kad bi se s time moglo početi i kako bi otprilike moglo izgledati ljeto? Kako bi ljeto moglo izgledati? Pa ja ne bih se ovdje upuštao u spekulacije o nekakvom kalendaru. Ono što zaista apeliram na naše sugrađane je da imaju povjerenje i da budu strpljivi. Ovdje aspekt strpljivosti je dosta bitan. Znam da to nije jednostavno. Ja razumijem brojne naše sugrađane, posebice mlade. Svi bi se vjerojatno htjeli vratiti u školske klupe, na fakultete, na obaveze, na način kako to rade do sada, ali i na sve druge. Dakle, puno toga nama trenutno svima nedostaje. Međutim, ako gledate kako svijet trenutno funkcionira, koliko je zemalja na kraju odlučilo ići u taj takozvani lockdown ili shutdown, ne radi to nijedna vlada, niti jedna odgovorna vlast zato što eto, misli da je to nešto što rade i drugi. Radimo to temeljem procjena koje nam prije svega nas upućuju na to da štitimo život. A u ovom trenutku to je najvažnije. Mislim da ćemo kroz tjedne koji su pred nama zajednički donositi procjene o dinamici relaksiranja, ali opet vodeći računa o zdravlju. Relaksiranje i prije Uskrsa, to je ljudima dosta bitno. Pa ovo što se tiče tržnica, mislim da da. Radimo trenutno u vladi na pravnoj formulaciji odluke koja će pokriti to pitanje. Ima li još nešto? To je sve. Dobro, hvala vam lijepa, doviđenja.